klapa 1 7. put. Okej. 7. put. Čekaj, sad otpjevamo, ajde. Što smo rekli? Ne mogu, mene rano. Kada Božić, pa reću ja, ajde sad čekaj. 3, 4, sad. Kad za Božić čuješ prva zvona, to je ljubav naša, to je ona što je došla, nas pjesmom počasti. Mjesto puno lijepih uspomena, za meka srca potrošena, neka ovaj Božić na nas podsjeti. Kada ponoć mjesne zavisi na zatižen čašu mladog vina, što iz želje, što iz ljude potrebe. Sviće anđeli, sviće sveci, pjeva pjesmu, ti je samo reci poželi. Božić bijeli, neka bude za tebe. Božić bijeli, neka bude za tebe. Bravo. Dobro je, hvala. Njega hvala. Hvala veliko i sokom. To mor.